Svake godine županija u suradnji sa jedinicama lokalne samouprave provodeći proaktivnu socijalnu politiku dodjeljuje sredstva za drva za ogrjev za građane koji dolaze iz obitelji slabijeg socioekonomskog statusa. Ove godine nešto se dogodilo, iskreno nije mi toliko niti bitno što, županija očito ima neki razlog, kasnilo se do 2 mjeseca do dodjeljivanja tih sredstava za drva pa su gradovi i općine morali uskakati građanima prilikom pripreme tih drva za ogrjev. Možda ne bi bilo loše da se ovakva stvar više ne događa jer nije uputno i zgodno da građanima krajem 11. mjeseca isplaćujete sredstva za drva, za ogrjev s te strane i možda nije loše eventualno razmisliti da li postoji modus da se umjesto tog novca dodjeljuju zaista drva, obzirom da znate i sami imali smo priču oko vaučera i na prijašnjim sjednicama da se konkretno pomogne ako radimo drva za ogrjev, da to budu zaista drva jer ne želim dovoditi u pitanje one savjesne građane među nama, ali ima i niz nesavjesnih koji nažalost ta sredstva potroše za neke druge stvari, da ih ugriju, a ne toliko drva. Slažem se s vama da bi i tu trebalo uvesti vaučere. Ne? Potpuno se slažem. Ne? Mi isplatu vršimo kad dobivamo sredstva od države. Ne? Dakle, stvar je tu potpuno jasna. Ne? To je jedan lanac koji je spor, ali mi u principu ga jako ubrzati ne možemo. Ne? Isto ovo što ste vi prema nama s pravom postavili kao pitanje, da bi malo glupo bilo da ljudima isplaćujemo 30.12. drva, ne? Da bi bilo vjerojatno pametnije da je to barem u 9. mjesecu, ne? 10. Ali kad dolaze sredstva mi ih odmah, mi nemamo nikakvih problema ni s likvidnošću, ni s novcem, ne? Mi uopće nemamo tu problem, mi odmah to isplaćujemo i slažem se da bi bilo dobro da istu tu inicijativu koju smo dali svojevremeno za socijalne pomoći, da to primijenimo i na drva. Evo, Lovorka, gospodin Vugrin, idemo tu inicijativu, to je dobra inicijativa, pametna inicijativa, svako dobi vaučer, izvoli skladište, ne znam čije kod ima drva, javi se i podigni 2 kubika, ne? Umjesto da to zapiješ, ne? Ili zakockaš. Ne? Što ne velim da se događa, ne? Ali možda ima tih iznimnih slučajeva. Ne? Hvala.